poslasticu mafine. Za početak nam treba tri jaja i jedno činje. Aki ti donesi jaja, ja ću činje. Ajde što ti nam ulupaj ova tri jaja. Sad je dobro. Dobar. Stoj sad. Daj mi dusku i evo ti za njih jaj. Sad ću da vidjeti krpu. Prvo ćemo rjelmu zagrijati na 220 stepeni. Sad ćemo sasuti dvije kašičke tople vode u jaje. Ne treba previše tople. Jedna. Dvije. Nakon što ste otvorili kesicu sa čokoladom, saspite sve u smjes u jaje. Ima još nije. Ajde, dosta! Idi ovo baci. Kad se budeš vraćao, daj nam tepsu sa kalupima. Stavi tu, stavi tu. Evo, ovdje ću. Sad ćemo uzeti, za početak nam trebaju dvije kaške, sa jednom ćete uzeti smjesu, a sa drugom ćete to stresti u